Gdje je križ, tu je uvijek ljubav. Gdje te pohodi križ, tu možeš ući u ljubav. Što god si bez križa stekao, bez toga ćeš ostati. Zapišite to. Što god ti je križ donio, toga ćeš se sjećati i na nebesima. Pa napisat ćemo, pa ćete negdje naći. Ovo. Što god si bez križa stekao, bez toga ćeš ostati. Probajte zapamtiti, nije veliko. Kad uzljubiš križ, uzljubit ćeš ljubav. Samo ona može dati da ti breme bude lako i jaram sladak. Svi putovi mimo križa vode u tamo. Na kraju tih lutanja bez smisla uvijek je plač, jauk i škrgut zuba. Od svega što je na zemlji mogao naći, Bog je izabrao križ. Po njemu je umirao za nas, po njemu se pretvorio u živu buktinju ljubavi za nas. Po njemu je uskrsnuo i nama otvorio put koji nas vodi iz smrti u život, iz žalosti u radost neprolaznu. Sve prolazi, samo Bog ostaje, a Bog je ljubav. Sve prolazi, samo ljubav ostaje. Sve prolazi, samo križ ostaje i na njemu živo ljudsko srce što pretvara se u srce Božje. Bar jedan svetac u svakom je vremenu. Da ne bi zemlja propala u tamu i zauvijek bez svjetla ostala. Zemlja ne poznaje ni u čemu drugome kontinuitet doli u križu. Tu se Božja ljubav daje čovjeku i čovjeka pretvara u ljubav. Tu rađaju se Božja djeca, a svijet sa svim svojim ispraznostima i zlima biva osuđen. Majka križa, majka je života. Zato mučeništvo uvijek vodi do Majke Božje, što je uvijek spremna zaplakati za nas i svojim suzama obrisati naše suze. Križ sja slavom njezinom, Kristom, sinom njezinim i Božjim sinom uvijek. Pred djevicom s djetetom suze ćemo brisati i to će biti naša obnova.